Da li ste spremni za nezaboravnu vožnju kroz Skradin? Skradin se ponovno pretvara u arenu uzbuđenja gdje će se vozači suočiti s izazovima brdske utrke. Ova utrka nije samo natjecanje, već i prilika za vozače da pokažu svoje vještine, strast prema brzini i ljubav prema automobilizmu. Spremite se za uzbuđenje i akciju dok vozači jure kroz krivudave staze i pokušavaju postići najbolje vrijeme. Svaki zavoj, svaka uzbrdica i svaki spust donosi novi izazov i testira granice vještine vozača. Od mladih talenata do iskusnih veterana, svi će se okupiti kako bi osvojili titulu najboljeg vozača brdske utrke u Skradinu. Očekuju nas dva dana puna adrenalina, uzbuđenja i spektakularnih trenutaka koji će nas ostaviti bez daha. Vidimo se na startnoj liniji spremni za nezaboravnu utrku i dva dana ispunjena uzbuđenjem.